Danas je s nama Damir Martinović. Jedan od najdarovitijih, ako ne i najdarovitijih, scenskih i filmskih glazbenih kojeg sam ja imao čast upoznati. Danas je s nama Radoslav Jovanov. Memorija fenomena Leta 3. Srećom ne i njegova savjest. Slike svijesti Radovana Jovanova Gonce se u presjeku od 2,5 desetljeća vrte u našoj projekcijskoj dvorani. A kraj mene je glavna organizatorica ili suorganizatorica ovog veselog događaja, Gorana Šojat, koja je zajedno sa gospođom Vedranom Prlender povukla i evo mi se danas divimo ovom novom ruhu. Gorane, izvoli. Komika je ovako velikih živih ljudi, ovoga htio slušati mene, pa ja ću prepustiti mikrofon, evo, da kažem. Vidjeti i Alana Lejtović-Perčin, Manuela Šabanović-Paladin i Jura Zidman. I svi mi zajedno na četvoro smo radili taj luk Leta 3 za Eurovizijski nastup.